Dragi naši gledatelji, ponovno smo s vama. Veselimo se. Smijemo. I zabavljamo. Dobro nam došli. U brlogu svome logu cijelu zimu spavat mogu. U proljeće kad se budim, za medom odmah žudim. To je medo! Ja znam za medvjedića iz Gorskog kotara i čitala sam priču o njima. Ja sam pročitao priču o medvjedićima iz Gorskog kotara. Jako mi se sviđa. A ja čitam slikovnicu Vidra s Krke. Jako je zanimljiva. I kad zvoni i kad pliva, okretna je, hitra, živa, na dno leti poput sidra. Ribe voli brza Vidra. Bravo, Ana. Bravo. Na redu je Vic i mali Ivica. Sjedi mali Ivica sav tužan. Dođe mu majka pa ga upita. Što je, sine? Što se dogodilo? Tata me kaznio zbog nečega što uopće nisam napravio. A što nisi napravio, upita mama. Domaću zadaću. Priča mali Ivica o svom ocu. Moj tata je bio veliki lovac, ali i vegetarijanac. U šumi je lovio samo gljive. Vegetarijanac. Komplicirana riječ. Roditelji, opet pomozite.